Grad Sombor kontinuirano radi na ulaganju u sportsku infrastrukturu. S tim u vezi, gradonačelnik Antonio Ratković, članica Gradskog veća za oblast sporta, deca, omladine i zdravstva Antonija Naćkosanović i direktor sportskog centra Soko Darko Kosanović, obišli su radove na gradskoj hali Mostonga, gradskom bazenu i futbalskom stadionu Žak. Kada je reč o zatvorenom bazenu, radi se na poslovima farbanja, zaštite svih metalnih površina, kao i konstrukcije krova bazena, a isto tako u toku je i farbanje velikog bazena i postavljanje stepenica. Uporeda sa tim, u narednim danima očekuje se početak radova na izgradnji spa centra, gdje će u prvoj fazi biti urađena kompletna vodovodna, kanalizaciona i elektroinstalacija. Spa centar sadržat će aroma tuš, finsku saunu, tepidariumi i džakuzi kupatilo. U gradskoj hali Mostonga izvode se radovi na ventilaciji, vazdušnom grijanju i klimatizaciji, a danas počinje i montaža pokretne tribine, čiji se završetak očekuje u narednih desetak dana. Na terenima futbolskog kluba Žaku, toku je rekonstrukcija terena na delovima gdje je to neophodno, a privode se kraju radovi na postavljanju najsavremenijeg automatizovanog zalivnog sistema.